Što je frakcionacija deoksiribonukleinske kiseline sperme? Fragmentacija deoksiribonukleinske kiseline sperme je oštećenje DNK, ili kritičnog nasljednog materijela sperme. Budući da sperma isporučuje polovicu kromosoma koji će s vremenom postati ljudsko biće, ako oplođuje jaje, to može imati dramatičan učinak na sposobnost sparanja. Nažalost, Fragmentacija DNK sperme može dovesti do neplodnosti ili smanjene sposobnosti postizanja trudnoće i pobačeja. Oštećena DNK sperme može se pojaviti kod muškaraca svih dobnih skupina, ali rizik općenito raste kako muškarac stari stopa fragmentacije DNK sperme često je dramatično veća kod muškarca koji ima 55 godina od muškarca koji ima 20 godina. Često su problemi sa sposobnošću djeteta da začnu dijete i nositi ga s terminom povezani ženskim problemima. Na primjer, ako žena ima spontani pobačaj, mrtvo rođenje ili uopće ne zatrudni, liječnici često sumnjaju da nešto nije u redu s njezinim jajima, razinama hormona, maternice, cerviksom, jajnicima ili jajovodima. Ponekad, međutim, muški partner ima problema s plodnošću, kao što su blokirani kanali u njegovom penisu, nizak broj spermija ili smanjeni pokretljivo spermija, koji su prisutni. U nekim slučajevima, međutim, muškarac može imati normalnu količinu sperme i problema s pokretljivošću, ali ima visok postotak fragmentacije dna sperme. Fragmentacija dna sperme u osnovi samo znači da je dna sperme oštećena. Dna u spermi spakirana je u vrlo mali prostor, a protein je omotan oko DNK kako bi osigurao zaštitu dok spermatozoidi izlaze iz muškog tijela i kroz ženski reproduktivni sustav. Nažalost, to ne osigurava potpunu zaštitu DNK, pa čak i uz prisutnost ovog proteina, još uvijek je moguće da se dna ošteti. Važno je napomenuti da čak i muškarci s dobrim spermatozoidima i inače zdravim spermama mogu imati određenu količinu fragmentacije dna sperme. Fragmentacija uopće ne ovisi o broju spermija. Zapravo, većina muškaraca ima problem u određenoj mjeri. Međutim, kada postotak oštećene sperme postane previsok, veća je vjerojatnost da će se pojaviti problemi s plodnošću. Postoje mnoge stvari koje mogu uzrokovati povećenje fragmentacije dna sperme. Među njima su povećena starost, izloženost oksinima, infekcijama i pušenju. Izloženost raku i zračenju također može uzrokovati ovaj problem.